Ova nedjelja u znaku je Tereze Kesovije. Prijatelji stari, gdje ste? Da li ću vas ikad naći? O Terezi govore njezine kolege. Ona je sjedila u prvom redu, ja moram pjesmu. Prijatelji. A u privatnom životu se požaljim vriti tak to sve skupa kak ide, jel da? Se lijepo reka, ponovi. I najbliži suradnici. Reći. Meni je divno. Reći da je... zna biti prgava. Ali to je zato što si iskrena. Nasmijte se. Saznajte nešto novo. Ono kad bude totalni kraj, mislit ću da je to nešto najbolje u životu što sam uradila. I poslušajte nešto što još niste nikada čuli. Nima grada do Splita, to vas svaki zna. Ne propustite ni ovog tjedna zabavno glazbeni show uz Terezu. Samo na CMC.